Davno prije nego što sunce dotakne krošnje, Amazona je svijet definiran vodom i mrakom. To je područje dubokih, zasićenih plavih i crnih tonova, gdje sam zrak djeluje teško, gust od izdisaja bilijuna listova koji dišu. Vlaga, blizu 100%, prijanja uz svaku površinu, kondenzira se na golemim, voštanim listovima filodendrona i kaplje sporim, udarnim ritmom koji je puls šume u mirovanju. Miris je miris dubokog, neprestanog recikliranja, oštar okus vlažne zemlje, bogat mošus struljenja i slab, slatki parfem noćnih orhideja koje cvjetaju. Na šumskom tlu svemir aktivnosti se privodi kraju. Golijat tarantula, veličine tanjura, povlači se u svoju svilenu jazbinu, njezina noć zasjede na male kralježnjake je gotova. Njezini spori, namjerni pokreti su oštar kontrast frenetičnoj energiji koja će uskoro ispuniti gornje slojeve. Ovo je osnovna linija, ogromno, tiho platno na kojem će biti naslikana drama dana. Prvi zvukovi nisu zbor, već izolirane, oprezne note u sumraku. Tina mu se oglašava, njegov zvižduk čist je, proganjajući ton koji kao da pojačava tišinu koja slijedi. Ali kako se najslabiji nagovještaj sive počinje razrijeđivati crnilo istočnog neba, stvara se novi zvuk. To je dubok, grlen i duboko rezonantan urlik koji kao da izvire iz same duše šume. To je poziv crnog majmuna urlikavca, prvi i najdominantniji glas u onome što će postati jutarnji zbor. Ovo nije radosna pjesma za pozdrav suncu. To je visokorizična emisija preživljavanja, izjava o prisutnosti i vlasništvu. Zvuk je akustična ograda. Hladan, stabilan zrak prije zore idealan je medij za njegov prijenos, dopuštajući pozivima da putuju do 3 milje kroz gustu vegetaciju. Urlanjem, trupa uspostavlja svoje teritorijalne granice bez potrebe za fizičkim, energetski skupim i potencijalno smrtonosnim sukobom. Povećana hioidna kost u grlu majmuna djeluje kao rezonantna komora, anatomski pojačivač koji pozivu daje njegovu golemu moć i domet nošenja. Ova dnevna emisija je kritičan dio daleko složenije akustične slagalice. Jutarnji zbor nije simfonija suradnje, već bitka za propusnost. Svaka vrsta koja dodaje svoj glas rastućoj buci evoluirala je s pozivom sa specifičnom frekvencijom, ritmom i vremenom, strategijom da se probije kroz buku svojih susjeda. Ovo je oblik akustične nišne podjele, neviđeni, ali vitalni oblik natjecanja. Kad bi svako stvorenje vikalo na istom kanalu, nijedna poruka ne bi bila čujna. Neuspjeh u komunikaciji znači neuspjeh u obrani teritorija, privlačenju partnera ili upozorenju na opasnost. Prirodna selekcija stoga favorizira one koji razvijaju različite vokalne potpise. Urlanje majmuna urlikavca je majstorski potez u ovoj evolucijskoj utrci u naoružanju. Njegova iznimno niska frekvencija nije samo zbog glasnoće, strateški je projektirana da zauzme zvučni spektar koji viši zvuci ptica i manjih sisavaca ne mogu lako maskirati. To je bas nota koja podupire cijeli zbor, signal toliko dominantan da se ne može zanemariti. Dakle, kako pobijediti u natjecanju u vikanju na najglasnijem mjestu na zemlji? Ne vičete glasnije, pronađete frekvenciju koju nitko drugi ne koristi. Genijalnost majmuna drekavca je u tome što emitira na bas kanalu. Njegova duboka, tutnjava rika putuje miljama daleko točno ispod viših tonova ptičjih poziva, osiguravajući da se njegova teritorijalna poruka uvijek čuje. To je briljantna akustična strategija. Majmun drekavac dobiva jutarnji akustični rat ne samo time što je glasan, već time što je drugačiji. Kako sivo svjetlo jača u mekano, raspršeno zlato, filtrirajući se kroz guste slojeve krošnje, odvija se drugačija vrsta buđenja. Ovo nije jedinstvena, eksplozivna najava majmuna drekavca, već mnogo suptilnije i zajedničko komešanje. Visoko u granama, skupina crnoglavih majmuna pauka
počinje se komešati, njihovi tamni oblici ocrtavaju se na pozadini posvjetljujućeg neba. Proces je postupan, spor prijelaz iz skupljenih, usnulih loptica krzna, koje tvore radi topline i sigurnosti u pojedinačna osjećajna bića. Prvi posao je društven, ponovna potvrda složenih veza koje drže njihovo društvo na okupu kroz pedantne sesije dotjerivanja. Prsti spretno prolaze kroz grubu crnu dlaku, uklanjajući parazite i otpad, ali funkcija ovog rituala je dublja od obične higijene. To je složena društvena valuta koja jača hijerarhije koje upravljaju skupinom, umiruje dominantne članove i smiruje napetosti nakon zajedničke ranjivosti noći provedene u visokoj krošnji. Ova tiha intimnost je ljepilo koje drži njihovo društvo na okupu, jačajući saveze koji su ključni za grupnu obranu i za zajednički izazov pronalaženja hrane u golemom zelenom svijetu. Nakon što se te društvene obveze ispune, počinje pravi rad dana. Skupina, koja može brojati do 35 jedinki, ne kreće se kao jedna troma jedinica. Umjesto toga, djeluje na sofisticiranom modelu fisije i fuzije, razbijajući se u manje, učinkovitije podskupine za traženje hrane koje će se raspršiti tijekom dana i ponovno okupiti u određeno drvo za spavanje navečer. Odluku o kretanju obično pokreće iskusna matrijarka. Njezino vodstvo nije vodstvo sile, već znanja. Ona se oslanja na sofisticiranu mentalnu kartu golemog teritorija, kartografsku knjižnicu sjećanja koja se prenosi generacijama. Ova kognitivna karta je čudo životinjske inteligencije, obuhvaćajući tisuće pojedinačnih stabala na mnogo kvadratnih milja, njihove vrste, njihove tipične sezone plodonošenja i njihov položaj u odnosu na druge. Odluka o tome u kojem smjeru putovati svako jutro možda je najkritičniji izračun koji matrijarka radi. Složeni algoritam koji uravnotežuje energetski trošak putovanja s potencijalnom kalorijskom nagradom zrele smokve ili stabla bobičastog voća. Njihovo putovanje je zadivljujući prikaz akrobatske vještine. Njihov primarni način putovanja, nazvan brahicijacija, je najčišći oblik kretanja ljuljanjem rukama. Oni su putnici na visokim autocestama šume, koristeći svoje duge vitke udove i izvanredno svestran hvatački rep za kretanje s fluidnom, njihajućom gracioznošću. Njihovi rameni zglobovi imaju raspon pokreta, koji premašuje čak i onaj kod ljudi, što omogućuje ovu snažnu i učinkovitu metodu leta kroz drveće. Rep nije samo pomoć pri ravnoteži. To je peti ud, hvatajući, osjetljivi dodatak s golom, jastučićem nalik otisku prsta na vrhu za poboljšano prijanjanje. Sposoban je poduprijeti cijelu tjelesnu težinu majmuna, djelujući i kao sidro i kao sigurnosna linija u njihovom opasnom svijetu. Dok se podskupine kreću, održavaju kontakt nizom dugih poziva, rzanjem i čavrljanjem, vokalizacijama koje ažuriraju jedni druge o lokaciji i otkriću hrane, tkajući akustičnu mrežu kroz krošnju. Njihova dnevna rutina je misija, neumorna potraga za jednim specifičnim resursom, zrelim voćem. Oni su specijalisti frugivori, a njihov opstanak ovisi o pronalaženju i iskorištavanju razbacanog, prolaznog obilja plodnih stabala. Obilja koje je zadatak njihovog vođe da locira u sjećanju, dok se široko rasprostranjeni majmuni pauci upuštaju u svoju dnevnu ekspediciju za specifičnim resursima, drugačija obiteljska drama odvija se u drugom kutu šume, vođena potpuno drugačijim društvenim ugovorom. Obitelj crvenih majmuna Titija, manja i odjevena u bogato riđe krzno, dočekuje zoru ne potragom za udaljenim voćem, već afirmacijom svoje neposredne veze. Oni su čvrsto monogamni, a par dočekuje zoru ne teritorijalnim urlikom, već složenim, koordiniranim duetom.
Mužjak i ženka sjede jedno pored drugog na grani, često s dugim, nehvatačkim repovima, ljubavno isprepletenim, i izvode složenu vokalnu sekvencu cvrkuta, gunđanja i zvižduka. Ovdje se ne radi o polaganju prava na golem teritorij na isti način kao kod poziva majmuna drekavca, to je obnova zavjeta. Signal jedno drugome i nekolicini susjednih parova da je ovo partnerstvo snažno i da je ovaj mali, dobro definiran teritorij zauzet. Njihovo svakodnevno traženje hrane također je drugačije. Iako jedu voće, njihova je prehrana raznovrsnija i manje specijalizirana, uključujući značajan dio lišća, insekata i cvijeća. Ne putuju na velike udaljenosti poput majmuna pauka, već umjesto toga provode pedantno, lokalizirano pretraživanje unutar svog malog, žestoko branjenog kućnog područja. Njihova je rutina domaće stabilnosti i intenzivnog partnerstva. Dirljiv kontrast široko rasprostranjenom, složenom društvenom dinamizmu majmuna pauka. Što ako vam kažem da najvažniji alat za majmuna pauka nisu njegove ruke ili noge, već karta koju nosi u potpunosti u svojoj glavi. Matrijarka se snalazi pomoću mentalne knjižnice koja sadrži tisuće stabala, njihove rasporede plodonošenja i najsigurnije rute između njih. Njihovo svakodnevno putovanje nije samo instinkt. To je zapanjujući čin sjećanja i složenog, inteligentnog planiranja. Ovi različiti primatski stilovi života, od nomadskog društva majmuna pauka do nuklearne obitelji majmuna titija, samo su dvije niti u golemom i međusobno povezanom sustavu. Amazonska prašuma nije samo statična zbirka drveća, već živahna, raširena metropola života, dinamični entitet u kojem dnevni ritam svakog stanovnika doprinosi cjelini. Od najviše suncem okupane krošnje do mračnih, hranjivim tvarima bogatih riječnih korita, šuma je složena tapiserija tkana od bezbrojnih, instinktivno vođenih rutina njezinih stanovnika. Ovi dnevni ciklusi traženja hrane, lova, odmora i razmnožavanja, često neviđeni i nečuveni od strane ljudskih promatrača, sami su motori njezina stvaranja i regeneracije, oblikujući ekosustav na duboke i kontinuirane načine. Posljedice ovih svakodnevnih putovanja, na primjer, sežu daleko izvan vlastitog opstanka majmuna. Majmuni pauci u svojoj neumornoj potrazi za voćem služe kao bitni arhitekti šume. Dok ovi dnevni primati putuju miljama kroz krošnju ujutro i poslijepodne, konzumiraju ogromne količine voća, gutajući sjemenke cijele. Kasnije, često miljama daleko od matičnog stabla, te se sjemenke odlažu na šumskom tlu, obavijene savršenim paketićem prirodnog gnojiva. Ovaj naizgled jednostavan čin čini ih jednima od najučinkovitijih i najvažnijih raspršivača sjemena u cijelom ekosustavu. Oni su pravi vrtlari Amazone. Svakodnevna rutina jedne skupine majmuna pauka čin je stvaranja velikih razmjera. Njihovi izbori prehrane i obrasci putovanja izravno utječu na budući sastav i genetsku raznolikost šume. Noseći sjeme daleko i naširoko, sprječavaju prenapučenost i natjecanje ispod matičnog stabla, smanjuju vjerojatnost da će sjemenke uništiti patogeni ili predatori koji se tamo okupljaju i omogućuju biljnim vrstama da koloniziraju nova područja, osiguravajući otpornost i stalnu obnovu šume. Oni nisu sami u ovoj monumentalnoj ulozi. Kako pada mrak i majmuni se smještaju u svoja stabla za spavanje, drugačiji vrtlar započinje svoju smjenu na šumskom tlu. Pod plaštom noći usamljeni berdov tapir, stvorenje koje se čini reliktom prapovijesnog doba, obavlja sličnu funkciju. Ovaj veliki noćni biljojed, težak do 375 kg, luta svojim teritorijem dobro utabanim stazama, koristeći svoj fleksibilni proboscis za prelistavanje lišća,
i konzumiranje palog voća. Njegov probavni sustav blag je prema sjemenkama, a kako putuje na velike udaljenosti, on ih također raspršuje, djelujući kao još jedan ključan, iako više kopneni, agent regeneracije šume. Dok ova megafauna sadi buduću šumu, na izgled neumorni mravi rezači lišća djeluju kao njezini primarni razlagači i građevinski inženjeri. Izlazeći iz svojih podzemnih gnijezda u sumrak, goleme kolone radnika kreću u berbu svježeg lišća. Oni sami ne jedu lišće, već nose komadiće u obliku polumjeseca natrag u svoj grad, koji može smjestiti milijune jedinki. Duboko pod zemljom oni žvaču lišće u kašu kako bi uzgojili specifičnu vrstu gljiva, svoj jedini izvor hrane. Ovaj neumorni poljoprivredni proces prozračuje tlo u industrijskim razmjerima i primarni je pokretač kruženja hranjivih tvari, razgrađujući organsku tvar i osiguravajući da zemlja ostane plodna za ista ona stabla koja sade majmuni i tapiri. Svi misle da ovi mravi jedu lišće, ali što ako su oni zapravo najsofisticiraniji poljoprivrednici u Amazoni? Oni uopće ne jedu lišće. Nose ga pod zemlju da ga kompostiraju, uzgajajući jednu specijaliziranu vrstu gljive u komorama s kontroliranom klimom. Oni nisu samo insekti, oni su stalni, industrijski uzgajivači gljiva. Ova osjetljiva ravnoteža stvaranja i kultiviranja sama je regulirana hijerarhijom grabežljivaca, čije su rutine jednako vitalne za zdravlje ekosustava. Kako se sumrak produbljuje, razmazujući rubove drveća, glavni grabežljivac u šumi, jaguar, započinje svoju krepuskularnu patrolu. Kreće se tihom, promišljenom gracioznošću duž riječnih obala i šumskih staza, utvara mišića i pjegavog zlata. Njegovi pokreti nisu nasumični. Oni su oblik sistemske regulacije, odbacivanja slabih, starijih ili neopreznih među populacijama tapira, kapibara i pekarija, spriječavajući da bilo koja vrsta biljojeda preplavi vegetaciju. Sličnu, iako manju ulogu, ima noćni ocelot, prekrasno mačkast s uzorkom koji kontrolira populacije manjih sisavaca, gmazova i ptica. Visoko iznad, u sloju koji se pojavljuje, oraoharpija provodi dan skenirajući krošnju s visoke grgeći, a njegove oštre oči provode drugačiju vrstu reda nad majmunima i ljenjivcima ispod. U zamršenoj mreži vodenih putova, dnevna divovska vidra, društveni i vrlo učinkovit lovac u čoporu i noćna zelena anakonda, masivni vodeni konstriktor, djeluju kao ključni grabežljivci. Njihove lovačke rutine oblikuju vodenu mrežu hrane i osiguravaju zdravlje riječnih ekosustava koji su životna krv šume. Ciklus svakog stvorenja kritična je nit u ovoj živoj tkanini. Legendarna zora urlanja urlajućeg majmuna više je od teritorijalnog poziva. Uspostavlja zvučni krajolik krošnje i utječe na kretanje drugih vrsta. Sporo, metodično postojanje troprstog ljenivca pridonosi jedinstvenom obliku kruženja hranjivih tvari kroz njegovu specijaliziranu prehranu i simbiotski odnos s algama. Noćni pozivi prozirne staklene žabe uz netaknuti potok osjetljivi su bioindikator kvalitete vode, dok klikovi ružičastog riječnog dupina koji se ehokolociraju, krećući se mutnom poplavljenom šumom, signaliziraju zdravlje cijelog riječnog sliva. Tijekom desetljeća i stoljeća kolektivne rutinske odluke generacija ovih stvorenja, gdje tražiti hranu, kada loviti, kako se gnjezditi, djeluju kao moćna evolucijska sila. Oni ne žive samo u šumi. Njihovo svakodnevno putovanje pokretač je njezine stalne regeneracije i diverzifikacije. Svi su oni arhitekti svijeta u kojem žive. Kako se sunce penje više, ono spaljuje jutarnju maglu, otkrivajući pravu, nevjerojatnu ljestvicu Amazone. To je vertikalni svijet, neboder života, s uvelike različitim klimama i zajednicama na svakoj razini.
Na samom vrhu, probijajući se kroz ujednačeni zeleni tepih glavne krošnje, nalaze se divovi u nastajanju, kapok i brazilska stabla oraščića, koja se uzdižu 200 stopa ili više u nebo. Ovo je svijet izloženosti, vjetra i neusporedivih pogleda, otočni arhipelag u moru zelenila. To je oštro okruženje, podložno intenzivnom sunčevom zračenju, sušenju vjetrova i dramatičnim promjenama temperature. Međutim, za one koji su mu prilagođeni, nudi jedinstvenu prednost. Ovdje, na ovom suncem okupanom prijestolju, glavni grabežljivac započinje svoj dan. Ženka orla harpije, jednog od najmoćnijih orlova na zemlji, sjedi nepomično na masivnoj grani, izbijeljenoj od sunca, a tamnosiva kresta perja daje joj kraljevski, gotovo inteligentan izraz. Njezin svijet definiran je snagom njezinih osjetila, posebno njezinim vidom, biološkim čudom, 8 puta snažnijim od ljudskog. Njezine velike oči okrenute prema naprijed sposobne su razriješiti i najmanji podrhtavanje lista ili suptilnu promjenu teksture koja odaje kamufliranog ljenivca s više od 1 milje udaljenosti. Njezina svakodnevna rutina je majstorski tečaj o očuvanju energije, strategija usavršena za jedinstvene izazove lova u gustom, trodimenzionalnom okruženju. Ne lebdi i ne kruži poput orlova otvorenih ravnica. Gusta krošnja čini takvu strategiju neučinkovitom i opasnom. Umjesto toga, ona prakticira umjetnost strpljivog stacionarnog nadzora, tehnike poznate kao lov s grgeća. Satima može ostati na grgeću, pernati kip, a glava joj se okreće s neprimjetnom sporošću, dok njezine oči skeniraju ogromnu zelenu tapiseriju ispod. Ovo dugo razdoblje očuvanja isprekidano je trenucima eksplozivne, zastrašujuće potrošnje. Kad se cilj prepozna, ljenjivac se kreće duž grane. Skupina kapucin majmuna nakratko je ometena, lov je čin kontroliranog nasilja. Pokrenuši se sa svog grgeća, ona roni kroz krošnju, njezina široka, zaobljena krila, vješto se krećući kroz labirint grana brzinom do 50 milja na sat. Napad nije potjera, već iznenadni odlučni udarac. Njezine kandže, veličine kandži grizli medvjeda, udaraju u plijen s drobljivom silom od preko 500 funti po kvadratnom inču. Udar je trenutno fatalan. Danas njezinu rutinu pokreće više od njezine vlastite gladi. U masivnom gnijezdu od štapića, gotovo 5 stopa u promjeru, izgrađenom u vilici Ceiba stabla, čeka jedno pahuljasto bijelo pile. Orlovi harpije ulažu ogromnu energiju u svoje potomstvo, podižući samo jedno pile svake 2 do 3 godine. Ovaj spor reproduktivni ciklus čini svako pile dragocjenim. Prvih nekoliko mjeseci svog života ženka ostaje u gnijezdu, stalni čuvar od grabežljivih zmija ili majmuna, dok muž jak preuzima isključivu odgovornost lova za obitelj. Njegova je rutina nemilosrdan ciklus patrola, štrajkova i isporuka plijena. Ženkina je rutina jedna od budnosti i brige, pedantno trgajući meso koje pruža u sićušne upravljive trake za pile. Sada je pile starije, zahtjevni adolescent, a oba roditelja dijele lovačke dužnosti. Povratak ženke u lov signalizira kritičnu fazu u razvoju piletine. Cijeli lov, od lansiranja do osiguravanja plijena, može biti gotov za manje od 10 sekundi. Nakon uspješnog štrajka nosit će svoj kamenolom, koji može težiti do 20 funti, natrag na svoje prijestolje da jede, ili izravno u gnijezdo kako bi nahranila svoje gladno potomstvo. Ovim cijelim obrascem ponašanja upravlja strogi, nepisani zakon energetske ekonomije. Ogromna snaga orlovog udarca evolucijska je prilagodba dizajnirana da fazu potrošnje lova učini što kraćom i sigurnijom. Neuspjeli lov, dugotrajna potjera kroz složenu krošnju, bio bi katastrofalan gubitak kalorija.
Ulaganjem u mišićnu snagu za brz, neodoljiv napad i osjetilnu oštrinu kako bi se zajamčio cilj, orao osigurava visoku vjerojatnost uspjeha za svaki pokušaj. To omogućuje maksimiziranje faze očuvanja, dugih tihih sati čekanja. Orao harpija je vrhovni energetski računovođa, a njegova dnevna rutina savršeno je uravnotežena knjiga utrošenih i dobivenih kalorija. Knjiga koja sada mora objasniti opstanak sljedeće generacije. Spuštajući se s carstva orla spaljenog suncem, spušta se u duboku hladovinu i vlažnost glavne krošnje. Ovdje, unutar pjegavog svjetla i sjene, postoji stvorenje čiji je život filozofska suprotnost orlovom. Troprsti ljenjivac provodi svoju dnevnu rutinu u stanju trajnog usporenog snimka, život tako nepožuren da se može činiti kao oblik meditacije. Uobičajena ljudska percepcija lijenosti duboko je nerazumijevanje vrlo uspješne i duboko razvijene strategije preživljavanja. U svijetu ljenivca, svijetu kojim s visine patroliraju najoštrije oči u šumi, brzina je odgovornost, a sporost štit. Njegova je rutina diktirana nevjerojatno sporim metabolizmom, nužnom prilagodbom prehrani s niskim udjelom kalorija, često toksičnim lišćem. Može potrajati mjesec dana da jedan obrok prođe kroz njegov veliki, višekomorni želudac koji se oslanja na simbiotsku zajednicu bakterija za razgradnju žilave celuloze. Posljedično, svaki pokret je namjeran, izmjeren i tih dizajniran da potroši apsolutni minimum energije. Njegov se dan sastoji od metodičnog kretanja po poznatom krugu drveća, a duge, kandže nalik na kuku pružaju siguran zahvat, jedući samo nekoliko listova s bilo koje biljke kako bi se izbjegla smrtonosna doza toksina. Većina njegovog 24-satnog ciklusa provodi se u stanju gotovo trajnog odmora, a ne dubokog sna, već stanja niske energije budnosti. Ova duboka tišina je njegova primarna obrana, omogućena njegovim ovladavanjem kamuflažom. Grubo, sivo smeđe krzno ljenivca je žljebljeno, jedinstvena značajka koja aktivno potiče rast algi, dajući mu zelenkastu nijansu koja mu omogućuje da se neprimjetno stapa s mahovitim granama krošnje. Ovo krzno nije samo dom za alge, to je minijaturni mobilni ekosustav. Jedan ljenjivac može ugostiti stotine kornjaša, grinja, a najznačajnije vrstu moljca ljenivca, koja ne živi nigdje drugdje na zemlji. Ovaj zamršeni odnos je kamen temeljac ljenjivčeve, inače jednostavne rutine. Jednom tjedno ljenjivac poduzima najopasnije putovanje u svom životu. Polako, mukotrpno se spušta sa sigurnosti krošnje na šumsko tlo. Izložena i nespretna na zemlji, intenzivno je ranjiva na grabežljivce poput jaguara. Svrha ovog rizičnog putovanja je singularna, defecirati. U podnožju odabranog stabla kopa malu rupu svojim zdepastim repom i odlaže svoj otpad. Dok je na zemlji, ženke moljca ljenivca koje žive u njezinom krznu izlaze i polažu jaja u peletu gnoja, koja pruža savršenu jaslicu za njihove ličinke. Kad se izleže sljedeća generacija moljaca, lete u krošnju, tražeći ljenivca da ga nazovu domom. Znanstvenici vjeruju da ljenjivac dobiva ključnu korist od ovog bizarnog rituala. Moljci, nakon što umru u ljenjivčevom krznu, razgrađuju se gljivama, oslobađajući dušik i fosfate. Ove hranjive tvari, za uzvrat, gnoje vrtove algi koje rastu na ljenjivčevom krznu. Ljenjivac tada nadopunjuje svoju oskudnu prehranu, njegujući i ližući ovaj rast algi bogat hranjivim tvarima. Njegova tjedna rutina stoga je izvanredan, samodostatan ciklus simbioze. Silazak oplođuje šumsko tlo i omogućuje životni ciklus moljca, a moljci, za uzvrat, pomažu oploditi ljenjivčev vlastiti nosivi vrt. Zašto onda ljenjivac riskira svoj život svakog tjedna kako bi otišao na sahod na šumskom polju? Odgovor je čudniji nego što možete zamisliti.
sve je u vrtlarstvu. To opasno putovanje omogućuje moljcima da se razmnožavaju u njegovom ismetu. Moljci tada žive u njegovom krsnu i kad umru, gnoje alge koje tamo rastu. Ljenjivac tada jede alge. To je potpuno samoodrživo, nosivo, poljoprivredno dobro. Život orla i ljenivca, grabežljivca i plijena neraskidivo su povezani. Jedan se ne može u potpunosti razumjeti bez drugog. Svakodnevna rutina grabežljivca izravno je i snažno oblikovala svakodnevnu rutinu plijena. Orlova strategija strpljivog, vizualnog promatranja s fiksne točke stvorila je intenzivan evolucijski pritisak protiv brzog ili uočljivog kretanja u krošnjama. Tijekom milenija, svaka životinja koja se kretala brzo i neoprezno bila je odmah vidljiva i brzo eliminirana iz genskog bazena. Evolucijski odgovor ljenivca bio je krenuti suprotnim putem, usporiti cijelu svoju biologiju, zamijeniti brzinu za nevidljivost, postati, u biti, dio krajolika. Njegov metabolizam, njegov probavni sustav, jedinstvena muskulatura i njegovo ponašanje, sve do bizarnog i opasnog tjednog rituala obavljanja nužde, dio su jednog, jedinstvenog odgovora na egzistencijalno pitanje koje postavlja orlov pogled. Strpljivo promatranje grabežljivca susreće se sa strpljivom mirnoćom plijena. Njihovi svakodnevni životi dvije su strane istog koevolucijskog novčića. Tihe, neprekidne utrke u naoružanju gdje oružje nisu kandže i zubi, već temeljita manipulacija vremenom, percepcijom i samom energijom. Kako se sunce neumoljivo penje do svog zenita, izravno iznad glave, duboka i teška tišina spušta se na šumu, kao da cijeli svijet zadržava dah. Živahan jutarnji zrak, ispunjen zborom zvukova i šuštanjem pokreta, postaje gust, vlažan i opresivan. Jutarnji zbor ptica davno je izblijedio u daleku uspomenu, zamijenjen monotonim, visokofrekventnim, električnim zujanjem bezbrojnih cikada, zvukom toliko prodornim da se čini kao sama vibracija same vrućine. Za većinu većih stanovnika šume ovo razdoblje označava veliku tišinu, vrijeme prisilnog i strateškog odmora, nužno povlačenje kako bi se pobjeglo od tiranije podnevne vrućine, koja na prezanje može učiniti ne samo neučinkovitim, već i opasnim. Duboko unutar zapletenog, gotovo neprobojnog gaja loza u blizini hladnih, sjenovitih obala sporog potoka, jaguar leži prikriven. Njegovo veličanstveno pjegavo krzno, remek dijelo prikrivene kamuflaže koje ga čini fantomom u pjegavoj svjetlosti zore i sumraka, sada ga čini gotovo nevidljivim u dubokim nepomičnim sjenama svog odabranog skrovišta. Ovo stanje daleko je od nesvjesnog dubokog sna udomaćene kućne mačke. To je aktivno stanje pojačane budnosti s niskom potrošnjom energije. Tijelo jaguara je u mirovanju, čuvajući ogromnu snagu pohranjenu u njegovim mišićima za hladnije sate, ali njegov i osjetila su izuzetno budni. Njegove velike uši, poput dvostrukih radarskih antena, trzaju se i okreću neovisno jedna o drugoj, hvatajući najslabije zvukove i triangulirajući njihov izvor, daleki lom grane pod nepažljivim kopitom, oštar alarmni poziv tukana koji signalizira kretanje, šuštanje guštera u lišću. Njegov nos povremeno i tiho testira zrak. Njegova vlažna crna koža dekodira složene kemijske poruke koje plove na vlažnom, jedva pokretnom povjetarcu. Miris pekarija, mošusta pira, nepoznati miris suparničkog grabežljivca. Sam koncept odmora za vrhunskog grabežljivca je kritična strateška kalkulacija. Odabir ovog specifičnog mjesta za odmor jednako je vitalan za njegov opstanak i uspjeh kao i njegova legendarna lovačka vještina. Lokacija mora zadovoljiti složeni popis kriterija. Mora nuditi duboku kamuflažu od znatiželjnih očiju majmuna u krošnjama,
i od bilo kakve potencijalne, iako malo vjerojatne, prijetnje. Mora pružiti učinak hlađenja duboke sjene i blizinu vode za piće i termoregulaciju. I ključno, mora imati jasan, tih i neposredan put za bijeg u slučaju da bude uznemiren. Zreo jaguar može održavati nekoliko takvih preferiranih skrovišta unutar granica svog golemog teritorija, a svakodnevna odluka o tome gdje će se odmoriti je složena, balansirajući potrebu za termoregulacijom, sigurnošću i očuvanjem dragocjene energije za lov koji slijedi. Druge životinje diljem šume koriste raznolik niz rješenja za isti neodoljiv ekološki problem. Na suncem obasjanim obalama obližnje rijeke, velika obitelj kapibara, najvećih glodavaca na svijetu, bježi od vrućine ulazeći u hladnu, smeđu vodu, dok se gotovo potpuno ne potopi. Samo im oči, uši i nosnice, prikladno i savršeno smještene u ravnoj liniji na samom vrhu glave, izlaze na površinu, izgledajući kao zbirka plutajućih debala. Ova genijalna prilagodba omogućuje im da ostanu hladni i udobni dok ostaju uvijek budni za istog grabežljivca koji se sada odmara u obližnjem gaju ili za tihu prijetnju koja vreba ispod površine vode. U blatnjavoj, ustajaloj močvari koja graniči s rijekom, druga vrsta grabežljivca podnosi podnevnu vrućinu s drevnim strpljenjem. Zelena anakonda, čije je mišićavo tijelo debelo kao telefonski stup i dugo više od 4 metra i 60 centimetara, leži sklupčana u toplom pličaku, polupotopljena planina gmazovskog mesa. Kao hladnokrvni ektoterm, ne može generirati vlastitu tjelesnu toplinu. Cijelo njegovo postojanje diktira toplinski krajolik njegovog okoliša. Nakon hladne noći, možda je provela rane jutarnje sate, grijući se na sunčanoj obali kako bi podigla svoju tjelesnu temperaturu na optimalnu razinu za aktivnost. Ali izravno podnevno sunce je preintenzivno, prijetnja umjesto izvora energije. Sada koristi vodu kao masivni spremnik topline, medij za sprječavanje opasnog pregrijavanja svog golemog tijela. Ovo stanje stupora pojačano je deseterostruko ako je nedavno pojela veliki obrok, poput kapibare ili mladog kajmana. Kolosalni napor probave zahtijeva toplinu za pokretanje metaboličkih vatri i danima ili čak tjednima nakon uspješnog lova, rutina anakonde sastojat će se od malo više od sporog i namjernog kretanja između sunca i sjene, vode i kopna, pedantnog upravljanja tjelesnom temperaturom kako bi se pokrenuo ogroman unutarnji proces. To je razdoblje ekstremne ranjivosti, ali nužan i neizbježan dio života izgrađenog oko rijetkih, masivnih obroka. Bilo da se radi o proračunatoj kamuflaži jaguara, pametnom vodenom uranjanju kapibare ili strpljivoj termoregulaciji anakonde, podnevna siesta nije čin razonode. To je vitalan, neupitan dio svakodnevne rutine za preživljavanje, zajednička taktika za podnošenje najneprijateljskijih i najiscrpljujućih sati dana. Dok šumsko tlo i njegovi stanovnici leže uspavani u gušećoj vrućini, rijeke i rukavci, velike arterije i kapilare Amazone pulsiraju drugačijom, živahnijom energijom. Ovdje, u sunčanoj, svjetlucavoj vodi, obitelj divovskih vidri je na vrhuncu svoje dnevne aktivnosti. Uglađene, snažne i izuzetno mišićave. Ove životinje, koje narastu do gotovo 1,80 cm duge, savršeno su i lijepo prilagođene ovom vodenom svijetu. Njihova svakodnevna rutina je bučna, vrlo društvena i neumorno energična u oštrom kontrastu s usamljenom, štedljivom prirodom jaguara. Snaga vidri, ključ njihovog uspjeha, leži u njihovom broju i njihovoj složenoj vokalnoj suradnji. Podnevno razdoblje, kada je sunce visoko i vidljivost u vodi najbolja, njihovo je glavno vrijeme za lov. Obitelj, usko povezana skupina koja se obično sastoji od dominantnog para za razmnožavanje
i nekoliko generacija potomaka radi kao savršeno koordinirana jedinica. Komuniciraju s bogatim i iznenađujuće složenim vokabularom zvižduka, cvrkuta, lajanja i prodornih vriskova, stalnim tokom brbljanja koji im omogućuje izvođenje sofisticiranih lovačkih strategija. Rade zajedno kako bi stjerali jata riba u pličak, gdje ih je lako opkoliti i uhvatiti. A njihove snažne čeljusti brzo obavljaju posao s klizavim plijenom. Ova društvena lovačka strategija omogućuje im da se uhvate u koštac s opasnim plijenom, kojeg se usamljena vidra ne bi usudila izazvati, uključujući velike oklopljene somove, agresivne pirane, pa čak i male kajmane. Njihov uspjeh je izravan i neporeciv rezultat njihove socijalne kohezije. Dok su neki članovi obitelji usredotočeni na lov, drugi su na straži. Nadzor je zajednička, stalna odgovornost. Određeni stražari će periskopirati, podižući glave i gornji dio tijela visoko iz vode. Njihove tamne, inteligentne oči pretražuju obale rijeke, tražeći svog primarnog grabežljivca, jaguara ili tamni, prijeteći oblik crnog kajmana koji vreba u dubljim kanalima. Središte njihovog teritorija i sidro njihove svakodnevne rutine je jazbina, iskopana duboko u riječnoj obali sa skrivenim podvodnim ulazom, gdje se odgajaju mladunci i gdje se cijela obitelj zajedno odmara noću, sigurna od opasnosti šume. U glavnom kanalu rijeke, gdje je voda dublja, mutnija i nosi mulj Anda, drugi sofisticirani sisavac slijedi svoju vlastitu drevnu rutinu. Boto ili ružičasti riječni dupin navigira svijetom gotovo nulte vidljivosti, carstvom zvuka i dodira. Njegove oči su male i nisu posebno učinkovite u mutnim dubinama. Umjesto toga percipira svoju okolinu kroz biološki sonar poznat kao eholokacija, emitirajući brzi niz visokofrekventnih klikova i interpretirajući povratne jeke s nevjerojatnom brzinom i preciznošću, gradi detaljnu, trodimenzionalnu akustičnu sliku riječnog dna, prolazećih jata riba i potopljenih prepreka poput palih stabala. Njegova rutina je manje strogo strukturirana od rutina vidri. Može loviti sam ili u labavim, privremenim udruženjima, a njegovi jedinstveno nespojeni vratni kralješci omogućuju mu da okrene glavu punih 90 stupnjeva, kako bi tražio ribu koja se skriva u zapletenom korijenju stabala uz rijeku. Tijekom godišnjih poplava, kada se rijeka izlije iz korita i preplavi goleme površine šume mjesecima, svijet Bota se dramatično širi, napušta granice glavnog kanala, a njegova se dnevna rutina prebacuje na navigaciju između potopljenih stabala Varze, poplavljene šume, loveći ribu u ovom privremenom čarobnom vodenom carstvu. Prisutnost ova dva inteligentna vodena grabežljivca, vidri i dupina, duboko oblikuje ekosustav rijeke. Vidre, bučne, agresivne i teritorijalne, sklone su dominirati bistrijim vodama rukavaca. Dupini, suptilni i vođeni sonarom, su neosporni gospodari mutnih glavnih kanala i zagonetne poplavljene šume. Oni zauzimaju različite, iako ponekad preklapajuće, ekološke niše. Ipak oboje žive pod sjenom vrhunskog vodenog grabežljivca, crnog kajmana. Tijekom podnevne vrućine, veliki muški kajman, živi relikt iz doba dinosaura, može se vidjeti kako se grije na pješčanom sprudu, a njegova tamna, oklopljena koža upija sunčevu energiju. Njegova rutina je rutina golemog, gmazovskog strpljenja. Može proći mjesecima bez jela, ali kada lovi, to je eksplozija iskonske snage, sposobna srušiti gotovo svaku životinju koja dođe do ruba vode. Bučan podnevni lov vidri je proračunat rizik, kocka koja se igra na otvorenom kada su najbudnije i mogu se osloniti na moć budnosti grupe kako bi uočile kajmana koji se grije prije nego što sklizne u vodu
i postane tiha, potopljena i smrtonosna prijetnja. Kako sunce započinje svoj dugi spust prema zapadnom horizontu, kvaliteta svjetlosti prolazi kroz duboku transformaciju. Oštra, okomita podnevna blještavost omekšava se u toplu, zlatnu boju koja se filtrira horizontalno kroz stabla, osvjetljavajući čestice prašine i bacajući duge, dramatične sjene. Ovo je krepuskularno razdoblje, zlatni sat, magično i opasno vrijeme prijelaza za cijeli ekosustav. Velika podnevna tišina je prekinuta jer šuma buja drugim, klimaktičnim vrhuncem aktivnosti. Dnevne životinje, one aktivne danju, upuštaju se u posljednji, često mahnit, nalet traženja hrane kako bi nadopunile svoje energetske rezerve prije nego što se neizvjesnost i opasnost duge noći spuste. Tukana s kljunom u obliku kobilice, čiji nevjerojatno živahan, preveliki kljun bljesak duginih boja u prigušenoj svjetlosti čini još jedno brzo putovanje do stabla s plodovima prije nego što se vrati u sigurnost svog gnjezda za noć. Ovo je također vrijeme za jedan od velikih prirodnih spektakla Amazone. Jato grimiznih ara, ponekad ih je na stotine, spušta se na specifičnu, izloženu glinenu obalu uz rijeku. Njihov dolazak i rutina stvaraju buku i boju koja se može čuti miljama daleko. Svrha ovog svakodnevnog hodočašća nije piti ili se kupati, već jesti glinu. Tlo na ovim specifičnim lokacijama, poznatim kao glinene liže ili kolpe, sadrži esencijalne minerale, posebno natrij, koji su rijetki u njihovoj prehrani koja se uglavnom temelji na voću. Glina također služi za neutraliziranje toksina koje su možda unijele iz nezrelih plodova ili sjemenki, djelujući kao prirodni lijek. Ali ova vitalna skupština puna je opasnosti. Otvorena riječna obala izlaže ih grabežljivcima poput ocelota ili orlova, a jato je nervozno, kakofonično biće s pticama koje stalno uzlijeću u grimiznoj eksploziji na najmanji percipirani alarm. Njihov svakodnevni posjet glinenoj liži je kritičan, ali visoko rizičan element njihove strategije preživljavanja. Baš kad se are počinju smirivati i zadnji tukan nestaje u sigurnosti svoje šupljine, velika razmjena počinje uistinu. Svijet dana, svijet živih boja i dalekog vida povlači se, a svijet noći, svijet sjene, zvuka i mirisa budi se kako bi zauzeo svoje mjesto. U sjenovitom gaju na šumskom tlu goleme, blistave oči ocelota otvaraju se, odražavajući posljednji dio ambijentalne svjetlosti. Manji, vitkiji i elegantnije pjegavi rođak jaguara, ocelot je majstor sumraka, cijelo njegovo biće, njegov fino podešen sluh, njegove oči okrenute naprijed ispunjene štapićima za skupljanje svjetlosti, njegovo krzno koje se stapa sa sjenama, prilagođeno je ovom razdoblju slabog svjetla, koje pruža savršeni plašt za njegov stil lova, temeljen na nevidljivosti. Visoko u krošnjama događa se drugačija, ali jednako besprijekorna primopredaja. Kinkajou, noćni rođak rakuna sa zlatno smeđim krznom, hvatačkim repom i velikim tamnim očima, izlazi iz svog dnevnog skrovišta u šupljini stabla. Zijeva, istegne se i započinje svoju noćnu rutinu traženja voća, nektara i insekata, učinkovito preuzimajući ekološku nišu koju su napustili dnevni pauk majmuni. Na šumskom tlu Potoo, noćna ptica koja je nenadmašan majstor kamuflaže i provela je cijeli dan pretvarajući se da je vrh slomljenog panja, otvara svoje ogromne žute oči. Pušta svoj jeziv, padajući i žalostan poziv prije nego što tiho poleti kako bi započela svoj lov na moljce i druge velike leteće insekte. Ova prijelazna razdoblja zore i sumraka su najprometnija i najopasnija vremena u 24 sata ciklusa prašume. Oni predstavljaju vremensko usko grlo, kratak prozor, gdje se rutine dnevnih i noćnih stvorenja preklapaju.
stvarajući dramatičan skok u prilici i riziku. Za krepuskularne grabežljivce poput ocelota i jaguara ovo je optimalno vrijeme za lov. Svjetlo je slabo, što ih čini teškim za vidjeti, no ipak postoji dovoljno vidljivosti za praćenje i lov na plijen iz zasjede. Njihov dnevni plijen, poput tukana, često je umoran od dnevnih aktivnosti i kreće se predvidljivim, uobičajenim stazama prema svojim odmorištima, možda sa spuštenim gardom. U isto vrijeme, noćni plijen tek počinje izlaziti iz svojih jazbina i skrovišta. I možda je manje oprezan dok prelazi iz stanja mirovanja u stanje aktivnosti. Ovo vremensko preklapanje stvara prozor povećane ranjivosti za mnoge vrste. Posljednji nalet traženja hrane za dnevnu pticu je njezino najopasnije putovanje dana. Prvi nesigurni koraci noćnog glodavca iz njegove jazbine su trenutak njegove najveće izloženosti. Cijeli ekosustav doživljava opipljiv nalet napetosti tijekom ovih krepuskularnih sati, kratko, ali kritično razdoblje koje nesrazmjerno oblikuje dinamiku života i smrti šume i diktira sudbine njezinih bezbrojnih stanovnika. Kako se posljednje sunčeve zrake povlače sa šumskog tla, kvaliteta svjetla se ublažava i blijedi, uranjajući podrast u duboku, plavo-sivu sumornost. Ovaj nalet krepuskularne aktivnosti nije samo o posljednjem mahnitom traženju obroka prije noći. To je kritično vrijeme za ponovno pregovaranje same karte šume. Razdoblje kada se teritorijalne granice pojačavaju i shvaćaju s povećanom intenzitetom. Nadzor, i aktivan i pasivan, postaje najvažniji. Berdov tapir, najveći i najstariji kopneni sisavac Amazone, izlazi uz tihi grunt iz svog dnevnog mjesta za odmor duboko unutar bambusovog gaja. Usamljeni biljojed, čiji je dizajn ostao uglavnom nepromijenjen milijunima godina, započinje svoju metodičnu noćnu rutinu traženja hrane. Njegovi pokreti nisu nasumični, već su diktirani složenom mrežom dobro utabanih staza, koje presjecaju njegov teritorij, nevidljivih autocesta održavanih generacijama. Jedan od njegovih prvih činova dok započinje svoju patrolu je pojačavanje svog vlasništva nad ovim prostorom. Zastaje kod istaknutih stabala i grmlja duž svoje staze, okreće se i štrca urin, ostavljajući prodoran i nepogrešiv kemijski signal za bilo kojeg drugog tapira koji bi mogao proći. Ovo označavanje mirisom je oblik pasivnog nadzora, razgovor vođen kroz medij vremena. To je jasna izjava o prisutnosti, statusna poruka na nevidljivoj društvenoj mreži koja minimizira šanse za stresan, energiju rasipan i potencijalno nasilan izravan sukob s rivalom. Ovaj nevidljivi jezik mirisa, bogata tapiserija kemijskih informacija, govori se od strane mnogih usamljenih stanovnika šume. Nedaleko od tapirove staze, agouti, vitkih nogu i vječno nervozni glodavac, bavi se svojom vlastitom vitalnom rutinom sumraka. Cijeli dan posjećivao je mjesta palih stabala brazilskog oraha, koristeći svoje nevjerojatno snažne čeljusti i sjekače u obliku dlijeta kako bi izgrizao tvrde mahune sjemena koje malo drugih životinja može otvoriti. Jede neko sjeme na licu mjesta, ali njegova primarna strategija preživljavanja uključuje pojedinačno zakopavanje ostalih u stotinama plitkih rupa iskopanih diljem svog teritorija. Ovo ponašanje je poznato kao razbacano skupljanje. Sati sumraka provode se mahnito ponovno posjećujući neke od tih skrovišta za posljednji obrok bogat energijom, dok ujedno stvara nove, s bilo kojim svježe oslobođenim orasima. Njegov opstanak tijekom mršavih sezona ovisi u potpunosti o njegovom sofisticiranom prostornom pamćenju, kognitivnoj karti ovih stotina skrivenih zaliha hrane. Ključno, bilo koje sjeme koje agouti zaboravi ili ga ne uspije pronaći savršeno je posađeno daleko od matičnog stabla.
što ga čini primarnim i gotovo isključivim raspršivačem sjemena za moćno stablo brazilskog oraha. Samo postojanje ove ključne vrste ovisi o svakodnevnoj rutini agoutija, koja uključuje marljivo zakopavanje i prikladno zaboravljanje. Jaguar, sada potpuno budan i istežeći svoje snažne udove, dok započinje svoju vlastitu noćnu patrolu, nije samo čitač ovog složenog kemijskog i prostornog jezika, već i njegov najsnažniji i najdefinitivniji autor. Dok se kreće s tišinom poput duha duž istih šumskih staza, njegov oštar nos, redovi veličine osjetljiviji od ljudskog, otkriva i dešifrira mirisne tragove tapira, kao i one ocelota, pekarija i drugih jaguara. Čita priču koja se odvija u sumraku. Tko je prošao ovim putem? Prije koliko su vremena prošli, njihov spol, njihovo zdravlje, pa čak i njihov reproduktivni status. Jaguar zatim prepisuje ove poruke svojima. Zastaje, snažno struže tlo stražnjim nogama kako bi stvorio vizualni marker i ostavlja svoje vlastite snažne mirisne tragove na visećem lišću, deblima i stablima. Ovaj čin je ponovna potvrda apsolutne dominacije, jasan i nedvosmislen signal svima ostalima da ovaj teritorij pripada vrhunskom grabežljivcu i da se svi koji se kreću unutar njega kreću po njegovom nahođenju. Šuma u sumraku stoga nije samo fizički prostor, to je nevidljivi krajolik informacija, složena i stalno ažurirana karta napisana kemijskim jezikom i ucrtana skrivenim zalihama hrane. Svakodnevne rutine mnogih usamljenih životinja posvećene su čitanju i pisanju poruka na ovoj karti. To je kemijski internet koji omogućuje zamršene društvene pregovore, izbjegavanje sukoba i upravljanje resursima da se dogode, a da se životinje nikada ne moraju sresti licem u lice. Mladi muški tapir, otkrivajući svježi miris velike dominantne jedinke, može izabrati da promijeni svoj put i izbjegne opasan sukob. Muški jaguar, otkrivajući suptilne kemijske signale ženke u estrusu, može promijeniti cijelu svoju patrolnu rutu kako bi je potražio. Patrola u sumrak nije samo šetnja kroz šumu, to je vitalni čin provjere poruka, ažuriranja statusa i emitiranja namjera cijeloj zajednici. Kada posljednji ostaci sumraka konačno prepuste mjesto potpunom i dubokom mraku, Amazona se pretvara u potpuno novi svijet. Senzorni krajolik dramatično se mijenja. Vid, dominantno osjetilo sunčanih sati, prepušta svoje prijestolje drevnijim i intimnijim osjetilima zvuka i mirisa. Ovo je svijet stručnjaka, stvorenja izvrsno prilagođenih tijekom milenija da navigiraju, love i napreduju u gotovo potpunom odsustvu svjetlosti. Pratimo ocelota dok započinje svoj lov uistinu manju, agilniju mačku, čije je postojanje definirano sjenom. Pripovijest o njegovoj patroli napisana je zvukom, slabim šuštanjem lista, koje nije uzrokovano vjetrom, oštrim, iznenadnim lomom grančice, pod nogom neviđenog glodavca, pospanim cvrkutom ptice koja se smješta na svoje odmorište. Velike, naprijed okrenute oči ocelota ispunjene su stanicama s štapićima za skupljanje svjetlosti i tapetum lucidumom, reflektirajućim slojem iza mrežnice koji mu daje karakterističan sjaj očiju i pruža mu izuzetan noćni vid. Ali njegovo pravo oružje su njegove prevelike izdubljene uši koje se mogu rotirati neovisno i njegova duboka, nepokolebljiva strpljivost. Njegova lovačka strategija je potpuna suprotnost grabežljivca za potjeru poput geparda. On je savršeni majstor nevidljivosti i zasjede. Ocelot može provesti 20 minuta ili više sjedeći potpuno nepomično, njegovo pjegavo krzno čini ga fantomom u podrastu, jednostavno slušajući.
Njegova se glava okreće u sporim, sičušnim prirastima, triangulirajući izvor svakog suptilnog zvuka, gradeći preciznu akustičnu kartu svog neposrednog okruženja. Kada identificira točnu lokaciju svog plijena, možda bodljikavog štakora koji traži hranu na šumskom tlu ili tinamoua koji spava na niskoj grani, posljednji čin je eksplozija kontrolirane brzine i smrtonosne preciznosti. Munjevito brz, potpuno tih skok, jedan dobro usmjeren ugriz i lov je gotov, često prije nego što je plijen uopće svjestan opasnosti. Svake noći patrolira svojim teritorijem koji je značajno manji od jaguarovog, s ovom pedantnom pažnjom, tihi duh koji se kreće kroz niže razine šume. U obližnjem lišću, potpuno drugačija, ali jednako smrtonosna, lovačka rutina je u tijeku. Fer de lance, velika i vrlo otrovna poskočica, leži u savršenoj nepomičnoj spirali, a njezina je pjegava koža čini nerazlučivom od lišća koje se raspada. Njezina rutina je sama utjelovljenje strpljenja, ne patrolira, čeka. Odabrala je strateško mjesto pored srušenog debla, prirodne autoceste za male sisavce koji čine njezinu prehranu. To je lovac koji svijet vidi u toplini. Između njezinih očiju i nosnica nalaze se dvije jame osjetljive na toplinu, sofisticirani osjetilni organi koji mogu otkriti minijaturnu temperaturnu razliku između toplokrvnog miša i hladnog noćnog zraka, omogućujući joj da vidi savršenu termalnu sliku svog plijena u potpunom mraku. Satima se možda neće pomaknuti niti jedan jedini mišić, živa mina potencijalne energije. Zatim miš projuri duž debla, svjetla, topla oznaka u osjetilnom svijetu zmije. Zmija ne juri. Čeka precizan trenutak kada miš dođe u domet, a zatim napada brzinom, koja je gotovo prebrza da bi je oko moglo pratiti. Ubrizgava snažan hemotoksični otrov i povlači se jednako brzo, izbjegavajući bilo kakav obrambeni ugriz od svog plijena. Zatim strpljivo čeka, njezin rascijepkani jezik kuša zrak, prateći trag mirisa koji je ostavila pogođena životinja kako bi preuzela svoj obrok nekoliko trenutaka kasnije. Cijeli način života ocelota, njegova noćna rutina, njegov odabir manjeg plijena, njegov stil lova temeljen na nevidljivosti, nije jednostavno prilagodba na mrak. To je izravna evolucijska posljedica dijeljenja šume s većim i snažnijim jaguarom. Prema ekološkom principu konkurentskog isključenja, dvije vrste s identičnim zahtjevima ne mogu koegzistirati u istom staništu neograničeno. Jedna će neizbježno nadmašiti i istisnuti drugu. Jaguar, budući da je veći i jači i posjeduje snažniji ugriz, dominira tržištem za veliki plijen poput tapira, pekarija i kapibara. Ocelot se ne može nadati da će se natjecati za te resurse. Da bi preživio u istoj šumi, bio je prisiljen ogromnim evolucijskim pritiskom da se specijalizira, da pronađe drugačiju nišu u kojoj bi mogao biti superiorni konkurent. Evoluirao je da bude manji, agilniji i vještiji penjač. To mu je omogućilo da se usredotoči na drugačiji jelovnik manjeg plijena, glodavaca, ptica, zmija, pa čak i malih majmuna, često pronađenih u gustom podrastu ili nižim krošnjama, okruženjima gdje je glomazniji jaguar manje učinkovit. Noćna rutina ocelota, stoga je pažljivo izrađena strategija za izbjegavanje izravnog natjecanja s vrhunskim grabežljivcem šume. Na isti način niskobudžetna strategija zasjede fer de lancea omogućuje joj lov na iste male glodavce kao ocelot, ali s radikalno drugačijim niskobudžetnim metaboličkim modelom. Vladavina jaguara temeljno je oblikovala ponašanje, prehranu i samu evoluciju svojih manjih konkurenata, prisiljavajući ih na specijalizirane uloge u velikoj noćnoj drami. Osim ovih intenzivnih tihih drama lova, noćna šuma otkriva se kao mjesto ogromne i raširene aktivnosti.
vođene novom skupinom likova. Zrak, nekoć ispunjen pozivima ptica i majmuna, sada je živ s novim i još složenijim zborom. Ovo je pravi zvučni zapis amazonske noći, simfonija cvrguta, klikova, trilova i kreketanja koju izvode bezbrojne vrste žaba i insekata, zid zvuka koji se diže sa svake obale potoka i dijela vegetacije. Pored malog, bistrog potoka, noćna ključna rutina za muškog staklenog žabca tek počinje. Sjedeći na vlažnoj donjoj strani širokog lista koji visi nad vodom, on počinje zvati oštrim, visokim tink, kako bi privukao ženku. Njegovo uobičajeno ime nije pretjerivanje. Koža na njegovom trbuhu toliko je prozirna da se njegovo sićušno kucajuće srce, njegova jetra i njegov probavni trakt jasno vide. Ovo je jedinstveni oblik kamuflaže, koji omogućuje svjetlu da prođe kroz njegovo tijelo i razbije njegovu siluetu protiv zelenog lista, čineći ga težim za grabežljivce da ga uoče odozdo. Kada ženka, privučena njegovim pozivom, stigne i položi mali snop želatinoznih jaja na list, njezin je posao gotov. Ali mužjakova rutina sada se prebacuje na rutinu nesebične roditeljske budnosti. Za ostatak noći i za mnoge noći koje dolaze, on će ostati s jajima koja se razvijaju, čuvajući ih od grabežljivaca poput osa i povremeno ispuštajući vodu iz svog mjehura kako bi snop ostao vlažan. Kada punoglavci konačno budu spremni za izleganje, izvući će se iz svojih jaja i pasti izravno u sigurnost potoka ispod. Cijelo njegovo noćno postojanje posvećeno je ovom osjetljivom i vitalnom činu očinske skrbi. Među najvažnijim, a često i zanemarenim, igračima u ovom noćnom svijetu su mravi rezači lišća. Kako mrak pruža zaklon od mnogih njihovih ptičjih i gmazovskih grabežljivaca, goleme, žive rijeke ovih insekata izlaze iz svojih podzemnih gradova. Oni su superorganizam u pokretu, jedna ujedinjena svijest raspoređena među milijunima tijela. Zrela kolonija može sadržavati do 8 milijuna jedinki, a njihove kolone za traženje hrane marširaju s neumoljivom svrhom duž dobro uspostavljenih kemijskih tragova koji su trajne značajke na šumskom tlu. Penju se na stabla i sa svojim snažnim čeljustima metodično režu dijelove lišća u obliku polumjeseca, koje zatim nose poput zelenih zastava natrag u svoje gnijezdo. Ne jedu lišće, oni su farmeri. Duboko pod zemljom, u vlažnim komorama, veličine ljudske šake, žvaču fragmente lišća u kašu koju koriste za uzgoj specifične vrste gljiva, koja je njihov jedini izvor hrane. Jedan noćni rad može dovesti do toga da kolonija ogoli zrelo stablo od njegovog lišća, svjedočanstvo njihove nevjerojatne učinkovitosti i organizacije. U isto vrijeme, zrak iznad ispunjen je drugom raznolikom skupinom noćnih stručnjaka, šišmišima. Izlaze tisućama iz špilja i šupljih stabala kako bi ispunili ekološke uloge koje su ptice napustile kako pada sumrak. Kukcožderni šišmiši patroliraju noćnim nebom, koristeći sofisticiranu eholokaciju za navigaciju i hvatanje ogromnih količina komaraca i drugih insekata u zraku. Šišmiši, koji se hrane nektarom lepršaju između blijedih, mirisnih cvjetova koji se otvaraju tek nakon mraka, njihovi dugi jezici duboko pretražuju za slatkom nagradom i u procesu služe kao esencijalni oprašivači za ove biljke koje cvjetaju noću. Voćojedni šišmiši preuzimaju dužnosti raspršivača sjemena od majmuna i tukana, konzumirajući voće i raspršujući sjeme po šumi dok lete, sadeći buduće generacije stabala. Čak i zloglasni vampirski šišmiš ima preciznu i osjetljivu rutinu, koristeći termalne senzore u svom nosu kako bi locirao spavajućeg sisavca poput tapira, praveći sićušni bezbolni rez s oštrim sjekutićima i ližući malu količinu krvi s antikoagulansom u svojoj slini, često a da nikada ne probudi svog domaćina.
Rutine ovih noćnih stvorenja, od očinskih žaba uz potok, do mrava farmera na šumskom tlu, do bezbrojnih šišmiša na nebu, su neviđeni motori koji pokreću najtemeljnije procese Amazone. Šuma bi jednostavno prestala funkcionirati bez svoje noćne smjene. Mravi rezači lišća su vrhunski cikličari hranjivih tvari. Njihova masivna podzemna gnijezda prozračuju tlo, a njihovi gljivični vrtovi su jedan od najznačajnijih prerađivača biljne biomase u cijelom ekosustavu. Šišmiši su noćni vrtlari i kontrolori štetočina, ključni za reprodukciju bezbrojnih biljnih vrsta i za reguliranje populacija insekata. Njihov rad je manje vizualno dramatičan od lova jaguara, ali u cjelini daleko je značajniji za dugoročno zdravlje, stabilnost i regeneraciju cijele Amazone. Oni su neumorni inženjeri sustava, koji marljivo rade pod okriljem mraka. Kako noćna simfonija doseže svoj vrhunac s zrakom gustim od poziva žaba i neumorne industrije noćne smjene šume, počinje se odvijati suptilna promjena. Nadmoćni zbor insekata i vodozemaca počinje posustajati, njegov intenzitet slabi kako najdublja točka noći prolazi. Duboka tišina, drugačija od teške tišine podneva, spušta se na šumu, hladna, vlažna tišina iščekivanja. Ocelot, njegov lov uspješan i njegov trbuh pun, stapa se natrag u sjene, povlačeći se u svoju skrivenu jazbinu kako bi preživio nadolazeći dan. Posljednje kolone mrava rezača lišća, noseći posljednje lisnate zastave svoje žetve, nestaju u mračnim otvorima svoje podzemne metropole. Na kratko, prijelazno razdoblje šuma zadržava dah. Na istočnom nebu, neprobojna, zvijezdama posuta crnina počinje se ublažavati na rubovima, krvareći u duboku indigo, prvi slabi, gotovo neprimjetni nagovještaj na dolazeće zore. A onda, sa sigurnošću planetarnog kretanja, ponovno počinje. Jedan sablastan zvuk poput frule od usamljenog tinamoa probija se kroz mrak prije zore, nesigurno pitanje postavljeno tami. Odgovoreno je nekoliko trenutaka kasnije, ne od druge ptice, već dubokim, rezonantnim i grmljavinastim rikom trupe majmuna urlikavaca, valom zvuka koji se prelijeva preko krošnji, ponovno uspostavljajući svoje teritorijalno pravo u rađajućoj svjetlosti. 24 sata ciklusa, savršeno sinkronizirani mehanizam života i smrti, frenetične aktivnosti i strateškog odmora, nadmoćnog zvuka i duboke tišine je potpun. Kraj noći je jednostavno početak dana, besprijekorna primopredaja od jednog skupa igrača do sljedećeg. Svakodnevna rutina svakog stvorenja, od ljenivčevog nevjerojatno promišljenog puzanja do eksplozivnog ronjenja harpije orla, od tapirske usamljene patrole do bučnog obiteljskog lova vidri, je jedna nit u beskonačno složenoj i isprepletenoj tapiseriji. Svaki život je oblikovan i ograničen rutinama drugih. Delikatna i dinamična ravnoteža natjecanja, grabeža i međuovisnosti. Sve usavršeno tijekom milijuna godina neumoljive evolucije. Ovaj zamršeni dnevni ritam i sam je ugnježden unutar mnogo većeg, snažnijeg i transformativnijeg ciklusa, godišnjeg pulsa rijeke. Tijekom 6 mjeseci u godini neumoljive tropske kiše u andskim izvorima uzrokuju da rijeke nabujaju muljem i vodom, preplavljujući svoje obale i poplavljujući milijune hektara šume. Ovo je sezona poplava i za goleme površine Amazone sama definicija šumskog tla nestaje ispod 3 do 12 metara mutne vode. Ova sezonska transformacija nije katastrofa, već definirajuća značajka ekosustava, prisiljavajući na radikalnu promjenu u svakodnevnim rutinama gotovo svakog stvorenja. Jaguar i tapir su protjerani sa svojih nizinskih teritorija na preostalo uzvišeno tlo, ili restingas,
koje postaju privremeni otoci. Ova prisilna migracija koncentrira grabežljivce i plijen u manjim konkurentnijim područjima, dramatično povećavajući napetost i mijenjajući šanse za preživljavanje. Mravi rezači lišća koji žive na tlu moraju preživjeti ovo razdoblje zatvoreni unutar svojih gnijezda, oslanjajući se na svoje uskladištene gljivične vrtove. Ali za mnoge druge, ovo je vrijeme goleme prilike. Svijet je okrenut naglavačke. Ružičasti riječni dupini, više neograničeni obalama rijeke, napuštaju granice glavnog kanala i plivaju graciozno među vrhovima drveća potopljene šume varze. Prate ih ogromna jata riba poput tambakija, koje su se prilagodile hranjenju plodovima i sjemenkama koje padaju s sada potopljenih stabala. U ovom privremenom vodenom carstvu ove ribe postaju primarni agenti raspršivanja sjemena za specijalizirane biljke poplavnih ravnica, koje su evoluirale da plodonose specifično tijekom poplave. Cijela mreža prehrane je rekonfigurirana, s ribama koje jedu voće preuzimajući ekološku ulogu majmuna i tukana. Zatim, kako se kiše u dalekim planinama smanjuju, velike poplavne vode se polako povlače. Šumsko tlo se ponovno pojavljuje, obogaćeno i obnovljeno svježim slojem hranjivih riječnih sedimenata. Ribe se vraćaju u rijeke, kopnene životinje se ponovno šire i njihove poznate svakodnevne rutine ponovno se uspostavljaju na novo oplođenom tlu. Ovaj godišnji ciklus poplave i povlačenja je pravi otkucaj srca Amazone, snažan, sporo putujući puls koji diktira ritam života na velikoj skali, oblikujući samu evoluciju biljaka i životinja koje su se prilagodile njegovoj golemoj i životvornoj moći. Ovaj zamršeni ples, ovaj lijep i brutalan svijet kojim upravlja dvojni ritam izlazećeg sunca i rastuće rijeke, je svjedočanstvo zapanjujuće otpornosti i složenosti života. Ipak, njegova savršenost je ujedno i njegova najveća ranjivost. Sinkronizacija je toliko precizna, međuovisnosti toliko potpune, da bilo kakav vanjski poremećaj može poslati kaskadne, nepredvidive valove kroz cijeli sustav. Promjena u regionalnoj klimi koja mijenja vrijeme ili intenzitet pulsa poplave može dovesti do neusklađenosti između vremena kada stabla ispuštaju svoje plodove i vremena kada su ribe tamo da ih rasprše. Fragmentacija šume novom cestom koja sječe poput ožiljka kroz džunglu može presjeći drevne patrole jaguara, izolirajući populacije i smanjujući njihov genski bazen. Nestanak jednog ključnog raspršivača sjemena, poput agutija za stablo brazilskog oraha, može osuditi ključnu biljnu vrstu na sporo, lokalizirano izumiranje. Neumorno obnavljanje zbora zore je snažan simbol trajne moći Amazone, ali to je također krhko obećanje koje ovisi o integritetu svakog povezanog ciklusa, svake dnevne rutine i svake žive, niti u veličanstvenoj, neistraženoj tapiseriji ovog svijeta. Pa vidimo ovo savršeno drevno-satno mehanizam. Ali što se događa kada se u stroj baci zupčanik iskovan u drugom svijetu? Svaka pojedinačna rutina kojoj smo svjedočili podešena je na ritam sunca i rijeke. To je sat. Ali krčenje šuma i klimatske promjene ne ugrožavaju samo jednu vrstu. Oni ugrožavaju sam sat. Oni mijenjaju ritam. A ako srce šume posustane, cijeli ovaj zamršeni svijet počinje se rasplitati.